Da se u nedjelju održavaju izbori za Hrvatski sabor, a da je cijela Hrvatska jedna izborna jedinica uz izlaznost od 69%, vladajuća Hrvatska demokratska zajednica dobila bi 32,66% glasova, pokazuje to siječanjsko istraživanje Croelecto agencije 2x1 komunikacije. Socijaldemokratska partija dobila bi 19,02%, a Živi zid, koji iz mjeseca u mjesec bilježi blage devijacije u popularnosti, dobio bi 9,03% kao treća stranka. Most, kao i većina stranaka u siječanjskom istraživanju, bilježi blagi pad i sada drži četvrto mjesto s 5%. Peto mjesto pripalo bi stranci Neovisni za Hrvatsku 1,34%, a šesto IDS-u s 1,15%. Iduće stranke s ispod 1% preferencija su HNS, HSS, HSU, HSP i HDSSB. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović može se pohvaliti statusom najpozitivnije doživljenog političara u Hrvatskoj. To smatra čak 18,49% ispitanika, a 2,97% je doživljava kao najnegativniju osobu u politici. Dobrom percepcijom može se pohvaliti i premijer Andrej Plenković, kojeg kao najpozitivnijeg političara smatra 13,93% anketiranih, no s druge strane s 14,60% drži vodeću poziciju između negativno doživljenih političara. Za tek 3,5% iza premijera kao najnegativnije doživljenog političara je predsjednik SDP-a Davor Bernardić s visokih 11,11%, a kojeg pak najpozitivnijim smatra neprevelikih 2,87% ispitanika. Ivan Pernar drži treće mjesto s 3,45% pozitivnih glasova, četvrto Božo Petrov s 2,97%, čim su obojica bolje ocjenjeni od šefa SDP-a, kojem se u popularnosti približio neaktivni Zoran Milanović s 2,39%. Najpozitivniji ministar u vladi je već dugo Tomislav Tolušić. Ovaj mjesec to potvrđuje 12,78% anketiranih. Slijede ga Zdravko Marić, Gabriela Žalac, Blaženka Divjak te Tomo Medved. Popis najvećih negativaca u vladi prvi put predvodi ministrica Nada Murganić s visokih 8,74%. Odmah iza nje su Milan Kujundžić i Martina Dalić. Četvrto i peto mjesto pripada ministrima Zdravku Mariću te Tomislavu Ćoriću. Potpisivanje memoranduma o razumijevanju o uspostavi partnerstva za naukovanje u Republici Hrvatskoj formalizirana je uspostava partnerstva za naukovanje između Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta, Ministarstva znanosti i obrazovanja, Ministarstva rada i mirovinskog sustava, Ministarstva turizma, Agencije za strukovno obrazovanje, Hrvatske gospodarske komore i Hrvatske obrtničke komore, odakle je došla sama inicijativa. Projekt Hrvatske obrtničke komore uključi se u europska partnerstva za naukovanje, znači motiviranje upravo obrtnika i poduzetnika da licenciraju svoje radnje, da bi u njih mogli primiti naučnike, da mentori mogu s njima raditi. Cilj postignut ovim partnerstvom je isti, bolje, kvalitetnije strukovno obrazovanje. Pitanje pronalaska adekvatne radne snage danas je ključni izazov poslodavcima u Hrvatskoj, što pokazuje i statistike koje govore da unatoč 196.000 nezaposlenih imamo trenutačno gotovo 24.000 nepopunjenih radnih mjesta koje su oglašene na Zavodu za zapošljavanje. Jedan od načina kako vlada pomaže gospodarstvu jest i mjera ministrice Divjak za koju su osigurana sredstva iz Europskog fonda, a odnosi se na usklađivanje potreba tržišta rada i obrazovanja. Ključna je i reforma strukovnog obrazovanja jer 2/3 mladih na Zavodu za zapošljavanje imaju srednju stručnu spremu ili niži stupanj obrazovanja. Aktivnosti tijekom 2017. koje su bile usmjerene na jačanje obrtništva uključivale su upravo rad zajedno sa Ministarstvom obrazovanja na izmjenama i dopunama Zakona o strukovnom obrazovanju, čime smo omogućili da obrtnici ponovo mogu imati utjecaj na način odvijanja procesa nastave, a isto tako otklonili smo tim zakonom i određene prepreke prilikom upisa, odnosno odvijanja nastave. Dalić ističe kako ministarstvo kroz različite programe podržava obrtništvo
Jedan od njih je i stipendiranje učenika, pa je tako za 2018. predviđen iznos od 21 milijun kuna za gotovo 2400 stipendista, a prva isplata očekuje se sredinom veljače. Najnovijom suradnjom i potpisivanjem memoranduma omogućit će se povećanje ponude naukovanja, čime bi se u konačnici ostvario doprinos povećanju zapošljivosti mladih osoba. U samo dva tjedna Zavod za intenzivnu pedijatriju pri klinici za dječje bolesti KBC-a Split dobio je dva nova respiratora. Jedan je nabavljen novcem slovensko-hrvatskih rotari klubova, a za drugi novac u iznosu od 200.000 kuna donirala je Splitsko-dalmatinska županija. S kojom smo mi kupili jedan izvanredan respirator koji je evo igrom slučaja već u funkciji. Dakle, taj respirator se trenutno održava funkciju disanja kod jednog djeteta koje je teško bolesno. Još je uvijek svježi 9. listopada kad je doktorica Branka Polić došla kod mene u ured da imaju problem sa respiratorom ovdje na dječjem odjelu i da uistinu je ozbiljan problem što se toga tiče, da jedan u kvaru, da jedan nije u funkciji i tako nešto. Ja sam rekao, ok, riješit ćemo to do nove godine. Tako se je dogodilo, mi smo do nove godine već to riješili. Zavod za intenzivnu pedijatriju ima ukupno 9 respiratora, no problem je što su zastarjeli, pojašnjava pročelnica Polić. Mi znamo, kao što je to i u svim drugim sada u svijetu, da rezervni dijelovi ponestaju, da izlaze novi modeli, prema tome respiratori koji bi dobro još funkcionirali, su osuđeni, rekli bi, na propast. Zahvaljujući brojnim donacijama i ulaganjima u proteklih je 16 godina Splitska klinika za dječje bolesti postala referentni centar. Mi smo postali jedan edukativni centar za ne samo za Split, nego za Hrvatsku i za svijet. I ove godine, to jest prošle godine, postali smo i dobili smo priznanje i postali smo centar izvrsnosti. Jedinica intenzivnog liječenja klinike među vodećima je u svijetu. Sad imamo vrhunski odjel intenzivnog liječenja djece koji ni po čemu ne zaostaje ni za najboljima. Spomenuli ste Gemelli. Sve mi radimo kao i na Gemelliju, barem toliko, a ponešto možda i bolje. Samo u protekloj godini izdvojeno je oko 2 milijuna kuna za izradu projektne dokumentacije za objedinjavanje bolničkog prijema. Još 1,5 milijuna kuna županija izdvojila i u ovoj godini za tu namjenu. Ta 2 milijuna kuna ćemo iskoristiti za izradu projektne dokumentacije već do konca godine, kako bi sa kompletnom projektnom dokumentacijom zajednički naša hitna pomoć, bolnica i Splitsko-dalmatinska županija otišli u ministarstvo da bi se počeo graditi projekt. Dobra je vijest kako bi do ljeta na Zavod za intenzivnu pedijatriju trebao stići još jedan novi, treći respirator, za koji je novac također već osiguran donacijama. Čeka se raspisivanje natječaja za njegovu nabavku. Kako bi se ispoštovala državna uredba o gospodarenju komunalnim otpadom, bit će potrebno provesti značajna ulaganja, što će se u konačnici odraziti na cijenu odvoza miješanog i biorazgradivog otpada, najavljeno je na sjednici Bjelovarskog gradskog vijeća. Mi ćemo, nažalost, u situaciji predložiti povećanje cijena ove usluge. Međutim, ono što moramo naglasiti, dakle, Bjelovar, gradska komunalna tvrtka, postoji po najnižim cijenama u ovoj državi. Mi smo već davno rekli i prerasli ove cijene i stekli su se uvjeti za njihovo povećanje. Već onog časa kad smo morali izdvojiti vodne usluge iz komunalca, stvorili su se uvjeti zbog kojih bi bilo opravdano već u tom trenutku razgovarati o novim cijenama. Ova ulaganja koje slijede će definitivno dovesti do povećanja cijena. Gradske vijećnike zanimalo i što će biti s projektom 6. osnovne škole. Rekli ste da je izgradnja te škole, znači, preskupa, to je 3 puta skuplja od škole u Ždralovi. Smatram da školstvo nikako ne može biti preskupo, pogotovo za jedan grad kao što je Bjelovar. Stoga, čak i da se nadogradi ta škola u Ždralovima, što svakako podržavam, i dalje smatram da postoji potreba za učenike koji gravitiraju na tom području da se izgradi i 6. osnovna škola. Smatram da mi nikad nećemo dobiti 30 milijuna kuna koliko je potrebno za izgradnju nove škole, dakle 6. osnovne škole, ali sam siguran da možemo povući 85% od 15 milijuna kuna i napraviti 6. osnovnu školu u Ždralovima. Dakle, i da to napravimo već u iduće 2 godine. Predloženo je i pokretanje projekta gradskih vrtova. Mi smo mislili na vrtove grada Bjelovara. Zamislili smo ih kao ekovrtove za osobe, znači za građane koji nemaju zemlju na raspolaganju negdje u blizini ili u gradu. Znači, to je vizija grada
I evo, hvala lijepa, mi smo očito na istom tragu. Razgovaralo se na sjednici gradskog vijeća i o poslovanju Bjelovarskog sajma, tvrtke u 60%-nom vlasništvu Bjelovarsko-bilogorske županije, a 40%-nom grada Bjelovara. Prema riječima gradonačelnika Darija Hrebaka, zbog odgovornosti prema građanima Bjelovara, prekinut će se isplata grada prema Bjelovarskom sajmu. Radovi na izgradnji mosta Trogir-Čiovo idu predviđenom dinamikom, kaže to trogirski gradonačelnik Ante Bilić koji vjeruje obećanjima iz resornog ministarstva kako će do početka špice turističke sezone most biti u funkciji. Prema svim obećanjima i Hrvatskih cesta i ministra i pomoćnika ministra koji isto iz naše županije, most se trenutno i dinamični odvija se sve u planiranim rokovima i do 1.7. kad je ugovoreno bi trebao biti u prometu. Vidjeli smo i neki dan šta znači kad pola sata se nema komunikacije i mislim da bi to bila jedna katastrofa ako za ovu sezonu još jednu budemo morali patiti, jer znamo da treba uliti 3 ure za doći iz okruka do aerodroma, što je 5 km ili 4 km. Tako da će taj most biti veliko olakšanje, ali sigurno neće biti trajno rješenje, znači potrebno je i izgradnja dodatnih prometnica, samo otočne ceste, da se i tamo olakša komunikacija, inače neće to biti projekt dovršen do kraja. No izgradnja mosta tek će biti polovično rješenje problema. Za potpuno rješenje prometnih gužvi u ljetnim mjesecima u Trogiru i na Čiovu potrebno je ulagati u infrastrukturu, prije svega cestovnu. Trenutno su i radovi na rekonstrukciji ceste na ulazu u Trogir, semafori su slažne se i gužva i turizam raste. Evo imamo sad već povećanje u 12. mjesecu, najveće u županiji 21%, tako da Trogir i trogirski turizam se razvija brzo i jednostavno infrastruktura će to morat bolje popratiti. A ulagat će se i u vodoopskrbu dvaju trogirskih otoka, Drvenik Veli i Mali. Tamošnje stanovništvo trenutno se pitkom vodom napaja vodonoscima, no to je samo privremeno rješenje. Znači idemo u pripremu dokumentacije za građevinskih dozvola za podmorske prijelaze i spoj na sustav koji dolazi s Krke preko Marine i Vinišća, kako bi se i to moglo kandidirati za fondove EU, jer imamo najava da preko Hrvatskih voda se otvaraju projekti za opskrbu svih otoka vodom. Do potpunog rješenja vodoopskrbe dvaju Drvenika proći će neko vrijeme. Pa pazite, potrebno je sigurno određeno vrijeme, to je problem koji traje već 20 godina i više. Samo za pripremiti papire treba godinu dana, znamo da financijska perspektiva europskih fondova do 2023. nadam se da ćemo u tom periodu imati stabilnu opskrbu na Drvenicima, što će puno značiti za razvoj, jer imamo veliko povećanje i razvoja turizma i apartmana i interes je veliki da se izgrade neki kampovi na Drvenicima. Županija se obvezala kako će zajedno s gradom Trogirom pronaći rješenja za probleme koje već godinama muče otočane Trogirskog arhipelaga. Sisačko-moslavačka županija od 2016. subvencionira nerentabilne autobusne linije na svom području, a posebno su one važne za stanovnike općina Hrvatska Dubica, Lekenik i Martinska Ves. One su bitne za opstanak na tim područjima, ali i povratak onih koji su otišli, kaže župan. Tu nećemo stati, pokušat ćemo još i dalje određene stvari napraviti, naravno u suradnju s ministarstvima, sa vladom. Ja očekujem već u ovoj godini da ćemo imati prilike prezentirati određene mjere, ne one kozmetičke mjere za opstanak na ovim područjima, nego to doista moraju biti kvalitetnije mjere. Ovdje, u ovim prostorima, u ovoj županiji, ljudima treba platiti da žive. Županija će sukupno 295.000 kuna subvencionirati nerentabilne autobusne linije, i to sa 180.000 kuna za linije na području Hrvatske Dubice, Martinske Vesi 35.200, te Lekenika sa 80.000 kuna. Bez te, naravno, subvencije i naše subvencije, znači strane općina, tih linija jednostavno više ne bi ni bilo. Znači svi ti stanovnici tih područja, odnosno naselja, ne bi imali omogućen autobusni prijevoz. Općina Martinska Ves bez subvencija ne bi bila prometno povezana sa sjedištem županije tijekom 2 ljetna mjeseca. Tada je promet jako mali i jednostavno autoprijevozniku se ne isplati putovati i ovim novcem uz naš sudjelovanje, naš jednih 25%, to je sve ukupno 44.000 kuna, 8.800 općina, mi tim novcem faktički kupujemo prometovanje ta 2 mjeseca tijekom ljeta. I općina Lekenik nerentabilne autobusne linije sufinancira unazad 10 godina, za što iz proračuna odlukom općinskog vijeća izdvaja godišnje 20.000 kuna.
Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara vratio se iz Zagreba gdje je podvrgnut preciznim zračenjem metastaza na mozgu takozvanom metodom gama noža. Da se osjeća dobro potvrdio je i sam Krstulović Opara još jednom objavivši fotografiju na svom Facebook profilu i šetnje Marjanom. U svakodnevnom je kontaktu i sa svojim kolegama. Čuli smo se s porukom, a vidjeli ste sami kako je vedar i koju energiju svima nama uljeva on svojom vedrinom, svojim, reći ću tako, entuzijazmom, željom i voljom da ovaj Split nastavi graditi tamo gdje je počeo. U zajedničkoj snazi sa Splitsko-dalmatinskom županijom ja se nadam da evo tandem mene, skromno mene i njega i njegovo, da će kroz 4 godine u ovoj županiji i ovom gradu Splitu biti ipak nekako drugačije viđen u očima javnosti. Splitski poteštat na klinici Rebro prošao je tretman zračenja gama zrakama koje omogućavaju dubinsko i precizno zračenje tumora uz minimalno oštećenje zdravog tkiva. Kako je primijećeno? Sve dobro. Zbog zloćudne bolesti gradonačelnik će morati još neko vrijeme provesti na liječenju. Ono, mogu vam ponoviti ono što sam vam rekao. Znači, kombinacija je liječenja tu i u Zagrebu. Znači, ništa dalje ne bih želio govoriti. Osim gama noža, splitski će gradonačelnik biti podvrgnuti liječenju lijekovima koji potiču imunološki sustav pacijenta u borbi protiv zloćudne bolesti. To su lijekovi koji blokiraju pojedine posebne sigurnosne puteve u tumore i zaustavljaju tumorski rast kao i progresiju bolesti i mogu dovesti do smanjenja tumorske mase. Radi se o najnovijim takozvanim pametnim lijekovima. U Zaboku su dodijeljena priznanja najboljim sportašicama i sportašima Krapinsko-zagorske županije za 2017. godinu. Najbolja sportašica u protekloj godini bila je Jana Vranić, visostruka prvakinja Hrvatske u plivanju i državna rekorderka. Najbolji sportaš je Matija Mihelić, državni reprezentativac u olimpijskom luku. Od najboljih ekipa na prvo su se mjesta plasirala 2 streljačka društva. Streljačko društvo Veliko Trgovišće u ženskoj konkurenciji i streljački klub Marija Bistrica u ženskoj konkurenciji. Ženska ekipa streljačkog društva Veliko Trgovišće je uvijek u samom vrhu zagorskog sporta. Nije prva titula, najboljim sportskom ekipom Krapinsko-zagorske županije okitile su se naše strijelkinje već po treći puta. 2 puta nisu bile najbolje, bile su druge, ali podrazumijeva se da je to već i uobičajeno. Najbolji sportaš dolazi iz streličarstva, kojem je postigao uspjehe na europskom nivou. Prije svega streličarstvo je psihički sport, znači fizički je naporan, ali čovjek mora, znači, psihički biti stabilan. Znači to su svakojake mentalne vježbe, čovjek mora biti stabilan sam sa sobom. Nije da ima previše odricanja, ali kao u svakom sportu. Postoji i niz sportaša koji se natječu u klubovima izvan Krapinsko-zagorske županije, a najbolji su nogometaš Petar Bočkaj koji igra za NK Osijek, te kuglačica Klara Sedlar koja igra za kuglački klub Admiral iz Zagreba.